Imao sam osjećaj da bez obzira kakvom bestijalnom progonu sam izložen, da nisam sam, da nisam prepušten sebi, da imam povjerenje velikog dijela javnosti, širokog dijela javnosti, velikog broja građana koji su me ohrabrivali u toj mojoj teškoj bitci. Naročito mi je bitno bilo da su ti građani, da je ta javnost iz mog okruženja, iz grada Osijeka, koji su najbolje poznavali situaciju koju proživljavam, ali i situaciju i okolnosti u kojima se sve to skupa događalo. Davali su potporu i mom sinu da izdrži i to mi je bio dodatni motiv koji je ulijevao vjeru i snagu da ću ja to sve skupa izdržati. I tada, pa evo i danas kad se nalazim ovdje u egzilu u Bosni i Hercegovini. Pobjedit ćemo ih! Hvala vam na potpori koju ste iskazivali u proteklih 17 godina. Hvala vam na potpori koju ste iskazivali u protekle 2 godine progona kojima smo bili izloženi. I vjerujem u vašu potporu, u vašu iskrenu vjeru da u ono što smo radili, da smo radili časno i pošteno i da ćemo sutra kad se ponovo nađemo, jer ovo je prolazno, ovi progoni su prolazni, kad se ponovo nađemo da ćemo nastaviti raditi na dobrobiti našega grada, na dobrobiti naše Slavonije i na dobrobiti naše drage domovine Republike Hrvatske. Ovaj politički progon trajao je i traje evo sada već punih 5 godina. Kada sam bio zatvoren u 4 zida, kada sam bio izoliran od javnosti, a istovremeno imao prilike svakodnevno čitati taj instrumentalizirani tisak koji je bio u funkciji mog progona, koji je određivao one prljave stvari i prljavi posao za mog progonitelja Ivu Sanadera. Svakodnevno čitao stvari na koje nisam mogao odgovoriti, a koje su me svakodnevno dodatno sotonizirale i normalno je da sam razmišljao i o načinu bunta, revolta i otpora protiv situacije u kojoj sam se našao. Bio sam lažno optužen, lažno progonjen, iskazima lažnih svjedoka, politički nametnutih. Tada sam i razmišljao kako pružiti otpor, kako se suprotstaviti tom progonu, pa sam u nekoliko navrata i pokretao određene aktivnosti koji su bili izraz moga bunta, neslaganja, mog prosvjeda protiv tog političkog progona, pa sam tako i štrajkao glađu. Na taj način htio sam zaštititi i svoje dostojanstvo, i dostojanstvo moga sina, i dostojanstvo i čistoću Domovinskog rata. Želio sam ukazati javnosti da i putem tog oblika bunta i prosvjeda je optužba lažna i da se protiv mene vodi politički montiran proces. Jer uistinu, koji malo pozna okolnosti u kojima se nalazi zatvoren, pritvoren, uhapšen nevin čovjek, može po prilici dokučiti kako taj čovjek razmišlja, može po prilici shvatiti da samo nevino optužen i progonjen čovjek može povući takav jedan potez i ići sa tim štrajkom glađu i do kraja, dakle i do moje smrti, jer želio sam na takav način uvjeriti javnost da sam nevino optužen i da se protiv mene vodi jedan montirani politički proces. Dušmani moja ljube, ali ne znaju da je istina voda duboka. Ja ne ulazim u sudstvo, u sadržaj, ali ovaj način kako se postupalo prema njemu doista nije human. Ako jedan premijer može učiniti pritisak na Sabor, može jedan skromni đakovački srijemski biskup reći: molim vas, neka se čovjek oslobodi pa nek se brani sa slobode. Zato što svoje voli me najviše, što
tih godina progona, kako priprema progona prije početka sudskog procesa, tako i nakon početka sudskog procesa, što su ti pritisci bili veći, to je i širenje, ekspanzija HDSSB-ovog programa u Slavoniji i Baranji bila sve uspješnija. Dakle, što je Sanader više pritiskao, što sam ja bio izložen većem i snažnijem progonu i bližio se sudskom procesu, to je program HDSSB-a padao na plodno slavonsko tlo i naš program, naša udruga se širila diljem cijele Slavonije. To su pokazali izborni ciklusi koji su se događali tijekom ovog mog progona, počevši dakle od onih prvih lokalnih izbora pa preko parlamentarnih izbora 2007. godine koje sam dočekao u zatvoru i gdje je HDSSB osvojio preko 45.000 glasova sa 3 saborska mandata. Dakle, postigli smo jedan uspjeh na tim parlamentarnim izborima koji nitko od naših protivnika, političkih neprijatelja nije očekivao. I tada su pritisci tijekom suđenja nastavljeni sve do dana izricanja presude. Dakle, Županijski sud u Zagrebu na čelu sa političkim poslušnikom, sucem Horvatovićem, bio u funkciji Sanadera i vladajuće politike, vodio je proces na način, a na koncu i podlegao političkim pritiscima, izrekao presudu nedugo prije održavanja lokalnih izbora 2009. godine. Dakle, i u trenutku najžešćih pritisaka prije izricanja presude i nakon izricanja osuđujuće presude u mom slučaju u trajanju od 10 godina zatvora, javnost je pokazala